Od ove godine gospodarstva koja se bave bilo kojom vrstom poljoprivrede, bez obzira na veličinu posjeda, prijavljivaće porez na dohodak. Dužni su to svi oni koji od države kroz subvencije i poticaje dobivaju više od 12.000 kuna na godinu. To znači da postojeća obiteljska gospodarstva u ovoj godini moraju voditi prije svega jednu poslovnu evidenciju, prije svega one knjige koje nalaže sam zakonodavac, znači knjigu primitaka, izdataka, plan, odnosno vođenje knjige prometa, i na koncu godine, odnosno do 28. iduće godine, valorizira svoj dohodak, odnosno prijaviti svoje poslovne rezultate. To znači da će poljoprivrednici koji ne znaju sami voditi računovodstvo svojih primanja i izdataka za takve usluge plaćati knjigovođe. U tvrtkama koje se time bave svakoga je dana mnogo upita poljoprivrednika o plaćanju poreza na dobit. Moraju se prijaviti u poreznu upravu, prijaviti se u registar poreznih obveznika, jel? Prije toga bi trebali sa rješenjem od registra poljoprivrednika napraviti žig, pečat, jel, i otvoriti žiro račun, prijaviti se u poreznu upravu. Poljoprivrednici koji već godinama plaćaju porez na dobit smatraju da se tako izbjegava plaćanje na crno i uvodi red među porezne obveznike. Najbolje od svega za njih je to što tako ostvaruju mogućnost povrata poreza. Kada se sve zbroji i oduzme, na dobiti su. Sve papire u stvari vodi knjigovodstveni servis koji godišnje ima plaćan, jel, određen iznos. Uglavnom, porez koji ima se, može se i vraćati kroz predračune i predporeze da bi se ostvariti neki viši iznos cijena koje ostvarujemo. Jel. Pšenica predamo, ide plus PDV, i ako imamo predporeza ne moramo toliko državi plaćati, već ostaje nam nešto više. Jel. Uglavnom, pozitivno su iskustva. 2004. sam posadio 3 hektara višanja i od tada sam u poreznom sustavu i plaćam svoje obaveze. Da? Zašto? Pa najnormalnije bi bilo reći sad prvo da je to normalno, da čovjek plaća porez. A drugo, to ima i svoje prednosti, jer u slučaju da niste u PDV sustavu, vi na repromaterijal ne možete vratiti PDV. Znači, vaš ulazni troškovi vaši će biti nešto višlji. Zagovornici zakona o državnoj potpori poljoprivredi tvrde da će se tako napokon znati jasna slika poljoprivrednih gospodarstava u Hrvatskoj. Uz to, uvešće se red u porezni sustav, što je posve uobičajena praksa u Europskoj uniji. Ministar poljoprivrede Petar Čobanković najavio je kako će se povisiti sadašnja granica za plaćanje poreza od 12.000 kuna potpora na godinu. Analizirajući situaciju, došli smo do zaključka da bi taj iznos se mora ići u pravcu da se taj iznos digne, i zato ćemo već u prvom mjesecu promijeniti zakon na način da će svi oni koji su ostvarili preko 24.000 kuna u prethodnoj godini morati ući u sustav poreza na dohodak i PDV. Evo, imamo neke novine da ministar najavljuje da ta kvota će biti sada 24.000 kuna. Držim da ni to nije dovoljno da se pokriju troškovi knjigovodstva i oni što su vezani uz jedno takvo poslovanje. Prelazno razdoblje, da, ja sam ga zastupao i rekao sam, ne može se to odjednom presjeći, prerezati. Sigurno da u budućnosti poljoprivrednici trebaju biti u sustavu PDV-a, da se može pratiti njihovo poslovanje financijsko. Ali evo, nažalost, ovim će biti najteže pogođena stara gospodarstva. Iako nisu željeli govoriti pred našom kamerom, većina starijih poljoprivrednika potvrdila nam je da su već odavno svjesni kako će prije ili kasnije doći do izmjena vođenja poslovanja na manjim gospodarstvima. Uz to, vođenje knjiga poslovanja bit će obveza svima onima koji se namjeravaju nastaviti baviti poljoprivredom, ali i možda nekada natjecati za novac iz Europske unije, budući da su poslovne bilance prvi i osnovni uvjet za sve natječaje.